Kraj kolovoza u Slavonskom Brodu već tradicionalno znači samo jedno. Vrijeme je za CMC 200 Slavonia Fest. Dvodnevni glazbeni spektakl i ove se godine vraća u Tvrđavu Brod, gdje će 28. i 29. kolovoza najljepša kontinentalna pozornica ugostiti brojna poznata imena domaće i regionalne glazbene scene. Prije nego što otkrijemo tko su oni, prisjetimo se kako je to izgledalo prošle godine. Da je pred Slavonskim Brodom još jedna nezaboravna glazbena večer dalo se naslutiti već na tradicionalnom CMC partiju. Prvi su na pozornicu stigli ljubavnici i bez puno filozofije rasplesali okupljenu publiku. Prvi put smo ovdje, čak smo iznenađeni, evo, nismo ovo očekivali, znači drugačije kad vidiš to na slikama i na televiziji, drugačije kad doživiš uživo. Stvarno predivno, ogromna, odlična produkcija, evo stvarno svaka čast za Croatia Records i svu ekipu. Nakon ljubavnika na pozornicu je stigao još jedan miljenik publike, Sandi Cenov. Njegovi su hitovi odavno pronašli put do srca slušatelja, no na pozornici CMC 200 Slavonia Festa predstavio se prvi put. Sve ono najbolje što znamo ćemo pružiti u tih 50 minuta koliko sviramo, mada da budem iskren, nama je to dosta malo, mi bi još, ali naravno da ćemo biti kolegijalni prema drugima, nećemo produžiti, ali znajući slavonsku publiku i znajući kako mi to volimo raditi, mi bi još, tako da zovite nas opet, pa drugi put ćemo ovaj drugi dio. Iako su tijekom godina nebrojeno puta nastupili diljem Slavonije, Vlado Kalember i Srebrna krila do sada još nisu stali na pozornicu CMC 200 Slavonia Festa. Ni kiša koja je povremeno pratila njihov nastup nije pokvarila raspoloženje. Publika je pod kišobranima pjevala i plesala od prve do posljednje pjesme. Sve je ovdje, pozornica, ozvučenje, svjetlo i kiša. Za kraj prve večeri, Kolonija. Energija, hitovi i atmosfera koja je Slavonski Brod podigla na noge. Svake godine nadmašite sami sebe, ledovi iza sa strane, znači gori sve. A ove godine za nezaboravan CMC partij pobrinut će se Neda Ukraden, Marko Kutlić, Željko Krušlin Kruška i Latino i Lili G. Grupa Latino nikad nije nastupala u Slavonskom Brodu. To je jedan raritet, jer mislio sam da ne postoji mjesto gdje nismo u Hrvatskoj nastupali, a tako da je te veličine. Prema tome, radost je još duplo veća. Za CMC festival u Slavonskom Brodu čuo sam sve najbolje. I moji dečki iz benda koji su u nekim drugim kombinacijama tamo nastupali su mi prenijeli svoje prekrasne dojmove. A i ne sumnjam kad je naša Slavonija u pitanju, znači od kulinarstva, od kulture, od pjesme, od dobre kapljice i dobre zafrkancije ne manjka. Ja se iskreno veselim tome i jedva čekam da to počne sve. Velika nam je čast i zadovoljstvo, ali stvarno da smo uopće da sudjelujemo na 10. godišnjici, jer mislim da će biti spektakularno. Stvarno će biti neka od najjačih imena naše scene i ovo je naš isto treći put i skoro pa i 10 godina našeg djelovanja, tako da će biti i naš nastup će biti spektakularan. Vrhunac festivala, završna večer, prošle godine ponovno okupila neke od najboljih regionalnih izvođača. Prvi su se na binu popeli zagrebački bend Žoržet, zatim kantautorica Mirna Škrgatić i bosansko-hercegovački glazbenik Alen Rossi. Slavonska publika je meni uvijek bila super i uvijek jako lijepi prijem. Evo recimo u 7. mjesecu smo nastupali baš ispred dvorca u Valpovu i baš je bilo jako lijepo i nekoliko tinejdžera je u prvom redu pjevalo moje pjesme i to mi je baš bilo super. Odlično, ovo mislim da je to najveća dosad pozornica na kojoj mi nastupamo, površinski, a to sve izgleda za sad vrhunski, malo nas vrijeme zeza, ali i to će proći. Pa, pripremili smo pravo dobre pjesme, tako da ćemo večeras, ja se nadam, otvoriti jedan pozitivan pogled na cilj koji nam je ovdje, znači pozitivne pjesme, ljubavne i tako. Mislim da će groove biti dobar,
Posebno zanimljivo bilo je čuti francuski jezik u centru Slavonskog Broda, a za to je bio zaslužan bend Žaluzije, poznat po svojim obradama domaćih hitova na francuski jezik. Bina, oprema, sve onako vrhunski, tako da vjerujem da će biti i svirka u skladu s tim. Kada se na pozornicu popeo bend Ad Astra, svima je bilo jasno da počinje odlična rock svirka. Oni su već godinama dobro znano lice na CMC 200 Slavonija Festu, gdje svake godine na najbolji način zagriju atmosferu. Savršeno, uvijek je tako vrhunski sve pripremljeno. Hvala Croatia Records, hvala CMC-u, hvala svima koji su to izgradili. Odlična ekipa tehničara na pozornici, čak i nas je jedan i malo i snimao na naš mobitel, da li smo ako čovjek došao s tim. Tako da baš je osjećaš se kao neki svjetski bend. Tako. Večer je posebno ostala u pamćenju frontmana grupe TVI, Miranu Kurspahiću, koji je svoj rođendan proslavio upravo na bini CMC 200 Slavonija Festa. Ne može biti ljepše, to je ostvarenje sna kojem se nisam ni nadao prije samo 6 godina, ali evo, pa ne, stvarno na rođendan imati koncerte koji nama svima predstavljaju najbolje rođendane, najbolje tulume, da se doslovno poklopi, nema bolje. Atmosfera je bila uzavrela i na samom vrhuncu večeri, kada je finalni dio programa pripao headlinerima. Party Breakersi Denis i Pero Galić držali su publiku na nogama do kasno u noć u svoje bezvremenske hitove. Sve putuje, sve što nije valjalo ostalo je negdje, ovo sve što je bilo dobro što nam treba putuje dalje s nama, tako i ovo večeras, ovo druženje u Slavonskom Brodu, donijet će samo pozitivne energije i emocije, veselja da publika i mi zapjevamo zajedno iste pjesme koje znaju, tako da je to, pripremi se normalno. Pripremili smo repertoar grupe Party Breakers. Znači, pripremili smo sve što uvijek sviramo bilo gde. I da budemo najbolji i da damo sve od sebe. Tu smo puni energije, brijemo i to je to. Imamo te iste pjesme. Davor je napisao pjesme, ja sam ih otpjevala prije 40 i 41 godinu i to je to. To je to. I ljudi to vole i zato nas zovu da dođemo opet i eto tako. Spoj slavlja, vrhunske zabave i odlične glazbe obilježio je još jedan nezaboravan vikend u Slavonskom Brodu. A razloga za slavlje bit će i ove godine, jer CMC 200 Slavonija Fest slavi svoje jubilarno 10. izdanje. Subota donosi veliko festivalsko finale i večer ispunjenu hitovima. Na pozornicu Tvrđave Brod stižu Izvan zakona featuring Izabela Martinović, Buđenje, Vever, Bobo Knežević, Pero Galić i Kuzma i Šaka Zulu. A za završnicu, kakvu zaslužuje jubilarno izdanje festivala, pobrinut će se Psihomodopop. Mislim, mi postojimo prek 40 godina, mi smo u Slavoniji već svirali jako puno, a i u Slavonskom Brodu smo bili dosta puta. Ja mislim da ne bi trebalo biti problema, da će biti okej. Uvijek je bilo lijepo svirati u Slavoniji, veselimo se nastupu na CMC-u, veselimo se toj produkciji, toj bini i tom broju ljudi. Već sam ranije izjavio da naš povratak i Izabelin povratak, pogotovo Izabelin, ne zaslužuje ništa manje od toga. Tako da eto, veselimo se što ćemo se predstaviti u ovom novom sastavu po prvi puta. Drago nam je da je to u Slavoniji, drago nam je da je to u toj atmosferi Tvrđave. Pa moram reći da ja sam prije dugi niz godina, bila sam dosta često u Slavonskom Brodu, imam dosta tamo prijatelja, znam puno ljudi i grad je predivan. Tako da će mi biti jako zanimljivo doći nakon, pa recimo možda 20 godina, da vidim što se novo promijenilo i što je drugačije nego je bilo tad. A posebno se veselim nastupu na tako velikoj pozornici i pred toliko puno ljudi. Baš mi je to, jedva čekam. Pa neka ideja jeste da predstavimo one pesme koje su već izašle, ali uživo, jer smo čuli da će se i snimati sve, tako da hoćemo da pokažemo da smo mi live band i da to još bolje zvuči uživo nego na snimku. Pa najviše se veselim dobrom nastupu, dobrom društvu i generalno to je atmosfere koju uvijek CMC festival u Slavoniji, u Slavonskom Brodu donese.
Sve što smo vam danas otkrili savršeni su razlog da 28. i 29. kolovoza budete u Slavonskom Brodu. Ponesite dobro raspoloženje, a za vrhunsku glazbu pobrinut će se CMC 200 Slavonia Fest.